Još jednom lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima. Osječko-baranjska županija napokon je bez mina, a ona posljednja uklonjena je s područja Kopačkog rita. Tijekom nekoliko godina ukupno je razminirano 140 četvornih kilometara, u što je uloženo 147 milijuna eura, a još 144 četvorna kilometra je isključeno iz minsko sumnjivih područja. Posljedice rata još uvijek pogađaju 4 druge županije, a čitava Lijepa naša od mina bi trebala biti u potpunosti očišćena do 2026. godine. Znate i sami da volimo biti uključivi i da volimo kad nas uključe, međutim ovo je situacija kada smo zaista sretni zbog, kako sam rekao, isključivanja, konkretno iz minski sumnjivog područja i evo, iskoristit ću prigodu na početku, zahvaliti se svim dionicima od ravnateljstva civilne zaštite, gospodinu Trutu koji je ovdje zajedno s nama, svim donatorima, svim onima koji su financirali ovaj veliki projekt koji je nastao na temelju sulude ideje ratovanja. Na području Osječko-baranjske županije je stradalo 77 osoba od prestanka ratnih djelovanja, a poginule su smrtno stradale 22 osobe. Zadnja smrtno stradala osoba je prije 2013. godine, dakle prije 10 godina i od tada je smanjena opasnost i na našem području od tada nije bilo ozlijeđenih osoba. Sustav razminiranja radi, kako je župan rekao, Vlada Republike Hrvatske osigurala sredstva što iz državnog proračuna, što iz fondova Europske unije i ono što je isto tako bitno reći, osigurana su sredstva do kraja razminiranja, znači za sve projekte koje su u 24. i u 25. godini, tako da nikakvih upita oko toga dalje ne bi trebalo biti. Lijepi su ovo događaje, možemo reći, jel sa ovim događajima možemo isto tako zaključiti da su određeni dijelovi naše zemlje završili rat. Jel? I dok je minska opasnost, dotle traje i rat, nema slobode na određenim prostorima. Ovoga petka u Čepinu počinje dvodnevni božićni sajam, adventska manifestacija koja je već postala tradicionalna. No ona je tek jedno u nizu događanja u općini Čepina koje sve više privlače i turiste. Ukazala se stoga i potreba za osnivanjem turističke zajednice općine. Htjeli smo ove godine, ali ne znam ćemo uspjeti do kraja godine, ali početkom sljedeće definitivno osnivamo turističku zajednicu. Imamo hotel Zelenkrov, imamo hotel Matera od tvrtke Žito koji je nedavno otvoren. Uskoro će se i kod benzinske graditi još jedan hotel, znači to je 3 hotela i evo to je sam uz svud ono što općina ima i što rade privatni sektor, vrijeme je da se osnuje turistička zajednica. Iza nas je druga adventska nedjelja. Betlehemskim svjetlom koje su članovi udruge izviđača Slavonski hrast i izviđačkog kluba Javor donijeli iz Linca u Osijek, župan Mato Lukić upalio je drugu svijeću na adventskom vijencu ispred konkatedrale, a koja simbolizira mir. Program su božićnim pjesmama uveličali Igor Delač i Slaven Batorek, nakon čega su građani mogli svojim kućama ponijeti betlehemsko svjetlo. Sport. Nogometaši Osijeka nisu uspjeli ni u 18. kolu prekinuti niz utakmica bez pobjede i on je sada već došao na brojku 6. Bijeloplavi su opet pokazali bezidejnu igru pa su na kraju ispašavali jedan bod u sudačkoj nadoknadi. Osječani će tako vrlo brzo zaboraviti ovu polusezonu koja je od dolaska Mađara kao vlasnika kluba najlošija do sada. Bod Osijeku za konačnih 2-2 golom u 90. minuti donio je stoper Slavko Bralić, jedan od rijetkih pozitivnih primjera u ekipi Osijeka. Ovo nije Osijek koji priželjkujemo i koji svi očekuju, ali gledajući utakmicu možemo biti sretni s tim bodom na kraju. Jednostavno moramo bolje, moramo više, moramo jače. Odavno to govorimo, ali nadam se da će to vrijeme ubrzo doći i na nama je samo da radimo. Ostala je još jedna prvenstvena utakmica do kraja. Nadam se da ćemo je odraditi što bolje, da ćemo završiti ovu polusezonu s pobjedom i da ćemo se odmoriti za nove pripreme i onda probati ispravljati to što smo napravili u ovom dijelu polusezone. Na kraju prognoza vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja i uglavnom suho, ujutro ponegdje uz maglu. Vjetar većinom slab jugoistočni. Jutarnja temperatura će se kretati između 1 i 5, a najviša dnevna od 8 do 11.
Sutra će biti promjenjivo uz izmjenu sunca i oblaka. Biće većinom suho, a puhaće slab jugoistočni vjetar. Temperatura ujutro od 1 do 4, danju od 9 do 11. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.